U proteklih nekoliko sati izvedeno je više zračnih napada ovdje na jugu zemlje i u Bejrutu. Prema najnovijim informacijama iz Bejruta, riječ je o 3 zračna napada na četvrt Haret Reik, dio južnog predgrađa. Ovdje na jugu u pokrajini Tir vidjeli smo najmanje 3 snažna zračna napada. U jednom je pogođen Al-Mansuri, grad udaljen 10 km od granice. Također izvedeno je nekoliko zračnih napada na Bazuriju, kao i napad dronom. Usto Hezbollah je u 2 navrata ispalio više raketa prema sjevernom Izraelu. Sve se ovo dešava u trenutku kada Hezbollah i Izrael vode žestoke borbe na nekoliko frontova. Među lokacijama su selo Šama na zapadu, gdje je došlo do razmjene vatre između Hezbollaha i Izraela, i Hijam, nešto istočnije, gdje je proteklih dana vođeno nekoliko bitaka. Izraelci su sada u zapadnom dijelu grada, pokušavajući ući u centar, ali ne uspijevaju jer im Hezbollah pruža žestok otpor. Pokušali su opkoliti grad s nekoliko strana, ali Hezbollah ispaljuje dronove kamikaze prema izraelskim snagama.